Sljedećeg tjedna MasterChef Avantura se nastavlja. Dobrodošli u tjedan zdravog i finog. Taj pojam zdravo i fino je relativan. Sad slijedi spektakl. Da te deda vidi. A da, on ne bi to jeo. To je zdravi desert za jačanje desna. Ovo postaje malo kula za kuminsko polje, znaš. Ne znaš na kakvu ćeš kuhinu naletiti. Užasno. Si ga probao? Ni vrit ni mimo. Katastrofa! Vaš zadatak je da od namirnica koje inače oni koriste, napravite dva zdrava, fina i jedna. Kad pojedete blok, zapeknete na plavi čao. Mati je malo tu zabrazdio. Zabiješ na crveni. Nemam se spuštati, da ne boje na koje sam spuštati. Plavi tim je bio toliko agresivan, toliko manipulativan i da je pravde, izbori bi bili poništeni. Do sad su svi eliminacijski izazovi, pogotovo ovi timski, gdje jedan tim izgubi, dosta mijenjale razmišljanja i svijest o ovom šovu, pogotovo nas koji se natječemo u njemu, ali mislim da je ovaj debelo najjače utjecao na neke kandidate.